Evo, gospodine Marinić, vi ste, rekao bih, već naš brand ambasador što se tiče certifikata. Znamo koliko ga dugo koristite. Ja mislim da ste čak i najvećim stažom platinasti certifikat. Čini mi se tako, nisam 100% siguran, ali 5-6 godina je tu već sigurno. Pa evo malo prije svega da se predstavite kako je sad trenutna situacija kod vas u tvrtki i općenito o poslovanju čime se bavite. Dario Marinić, tvrtka Elda, danas suvlasnik sa suprugom. Mi smo 43 godine u privatnom poslu, u poslu sa elektronskim cigaretama i u poslu sa tekućinama smo zadnjih 15 godina. Napravili smo dosta dobre rezultate, dosta dobre. Zadnje 2 godine smo i proglašeni najboljom firmom u proizvodnji tekućine za elektronske cigarete na svijetu. To je meni na ponos. Inzistirali smo uvijek na kvaliteti. To su uvijek ogromna ulaganja u prvom redu i u ljude, opremu, tehnologije, pratimo te tehnologije i očito da to ima debelog smisla uvoditi i na kraju uvoditi kulturu jednu financijsku, a onda to kuće kao Dun & Bradstreet prepoznaju. I to je zapravo i taj kontinuitet, evo rekli ste, vjerojatno čini mi se 4 puta platinasti, to je meni već postalo onako, pa normalno radimo i normalno se događa. Jel? Događa se ako je čovjek uporan, ako složi tim izvrstan oko sebe. Uvijek tražim bolje ljude sa više znanja nego ja. Meni je 60 i nekoliko godina, pa baš nemam, ali opet moram učiti. Svaki dan nešto čovjek novo nauči. Jel? Znači, bez toga nema ni rezultata. Upornost, shvatiti da čovjek ne može raditi za lokalno tržište, da uvijek, znači mora odraditi internacionalizaciju, mora razmišljati o, kako smo u duhanskoj industriji, nama je reklamiranje zabranjeno. Ja bih htio malo da, pošto mi imamo i mlađih poduzetnika koji prate naše alate, naše programe, neki savjet. Evo recimo ja sam isto mladi poduzetnik, želim nešto u životu napraviti. Koji bi savjet dali nama koji tek nekako startamo u tu priču da bi došli do te izvrsnosti poslovanja? Ne? Prva stvar, inzistirati na kvaliteti. Druga stvar, biti uporan. Znači, prvi neuspjeh, pa otvorit će vrata. Znači, kad shvatite da s nečim niste, to nije kraj svijeta. To je početak jedne nove priče. Da li ste pogrešili u marketingu, da li ste u odabiru smjera u kojem treba ići, u odabiru proizvoda. Znači, kreativnost je ta koja stvara ljude koji će nešto napraviti u životu, ideja maker, ja to volim tako nazvati. Ideja maker je čovjek koji sve pokreće. Sad, s druge strane, mora razmišljati o proizvodu koji će zahvatiti veću količinu potrošača. Ili ići u usku specijalizaciju, ili velika širina. Plus internacionalizacija. Kogod se zanosi s tim da će napraviti danas veliki uspjeh isključivo na hrvatskom tržištu, bolje da ni ne počinje raditi. Ne želim nikog razočarati. Jel? Ne govorimo o uslužnim djelatnostima, pekar i tako dalje. To je jedna druga priča. Ali ako govorimo o nekom jačem globalnom biznisu, znači proizvodnja, unikatnim proizvodima, onda govorimo o internacionalizaciji. Bez toga uopće ne treba pomisliti, uložiti ili osobne novce ili obiteljske, tata, mama, daj posudi 10, 100 nečega. A s vremenom i tak dalje, financijske institucije. Onda financijske institucije. One dolaze kasnije. Znači, bez onoga osjećaja da će uspjeti s tim proizvodom. Znači, čovjek prvo mora vjerovati samom sebi da ima dobar proizvod. Da je smislio, napravio, patentirao, pa čak i zaštitio od imena pa nadalje sve, onda ima smisla i posuditi novce i ući dublje, zaposliti ljude oko sebe i tako dalje. Evo, za kraj, stvarno hvala vam na tome što ste uz Dun & Bradstreet.
Vjerujem da se vidimo sljedeće godine. U najmanju ruku siguran sam da ćete i dalje biti izvrsni. To vam jednostavno je već unaprijed predviđeno s obzirom kako poslagujete priču i stvarno ste inspirativna priča. Evo prvo za mene i za sve nas koji pratimo rad općenito biznisa i toga. Hvala vam puno i evo čestitke od srca. Hvala lijepo.